Nogometašice Osijeka odradile su odličnu jesen, ostvarile svih deset pobjeda u ligi, pa sladale i aktualne prvakinje Split na njihovom terenu, a sada ih očekuju novi izazovi, jer neće biti nikako lako to sve potvrditi u drugom dijelu sezone i osvojiti naslov prvaka što je glavni cilj kluba. To što smo napravili, kao i za prošle jeseni, ne smijemo sada propustiti, bit će naporne pripreme, vidim da su neke cure se vratile na treninge da nisu baš spremne kao što sam ja mislio da će biti zato što su dobile plan priprema, plan treninga prije nego što što krene sada e, sezona. E, Biće naporno, međutim e, imamo četiri Pet i jakih prijateljskih tekmi. Osjećankama će se uskoro pridružiti Nikolina Vujadin, ponajbolja igračica u aktualnom formatu prve B i ženske nogometne lige, koja je s prvim danom prijelaznog roka postala bijelo-plava. Ali to ne bi trebalo biti jedino pojačanje, jer u klubu nemaju dovoljno širok kadar. Nažalost nemamo široki kadar, znači jedna djevojka nam je zatrudnila, pa joj čestitam i ovim putem još jednom. E, nemamo široki kadar, priključili smo 4-5 kadetkinja e, koje još naravno nisu spremne za seniorski program i za seniorski nogomet. Nadam se da će jako brzo napraviti, a zato što će nam jako brzo trebati njihova njihova pomoć. E, mi ćemo se probati snaći, međutim u takvim situacijama je najbitnije da nemamo povreda. Igračice Osijeka su dosta napredovali u svim segmentima igre od kada ih je preuzeo Ljubojević, koji pak ističe kako im je naglasio da sada ne smiju vratiti se na ono što su bile, nego trebaju samo raditi i dalje. Osjećanke muče uvjeti, nemaju svoj stadion i teren i to bi se sve konačno trebalo riješiti na kraju sezone preseljenjem na Pampas ili na Gradski vrt. Taj gorući problem rješava predsjednik kluba Bojan Bodražić. Što sam ja čuo što je on rekao na početku priprema, da se razgovara sa gradom i Izgleda bi mi trebali biti jedan od tih klubova koji će preći na legendarni gradski vrt i da ćemo probati tamo napraviti svoj dom. A koliko sam ja čuo, predsjednik ima još neke veće ideje. Drago mi je da je zagrizo zato, ali to nek vam on kaže jer je to kao tajna neka. Ono što nije tajna je da je klub napravio i četvrtogodišnji projekt u kojem želi svake godine biti prvak Hrvatske, ali i viziju u kojoj bi se zaigralo u Ligi prvaka. Prvu prijateljsku utakmicu Bijeloplave će imati četvrtog veljače protiv Spartaka u Osijeku, a onda osam dana kasnije i susret sa ŽNK Olimpijom u Ljubljani. Prvu službenu utakmicu Osijek igra 25. veljače protiv Agrama u sklopu osmine finala Kupa, a najveći derbi slijedi 12. ožujka protiv prvaka. na Splita u Osieku